Evo, startuje uspio jedan pljesak za kadetkinje, 100 metara. Da vidimo, Bilšić i Križ, Dubić, Ulina, Čolo. I za Monika Dubić da tu pobjeđuje. Start je uspio, druga skupina, 100 metara kadetkinje, evo, lijepo, 7 divljaka. U borbi za naslov prvakinje mitinga, evo čini se. Izjednačeno, a tamo iznenađenje čini se. Start je uspio i vidjet ćemo sada rasplet tko će biti pobjednica mitinga mladosti na 100 metara za kadetkinje. Izjednačena utrka. Evo ga, 13-13, 13-13.